dobra večer svima. Hvala što ste došli na još jednu tribinu u nizu literarnom translaciju od Društva hrvatskih književnih prevodilaca. Hvala Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske i hvala Gradu Zagrebu na potpori zahvaljujući kojoj se ova tribina održava. Hvala knjižnici i čitaonici Bogdana Ogrizovića što nas ustrajno udomljuje. Hvala Eriki Koporčić, tajnici Društva hrvatskih književnih prevodilaca koja je svaki put ovdje, koja je uvijek prisutna na našim programima, bez koje naših programa uopće ne bi bilo, a rijetko kada joj tko zahvali. Hvala Erika. Najviše hvala Zrinki Blažević, našoj večerašnjoj gošći, zato što ne samo da je pristala doći, već bi to bilo da joj zahvalimo, nego je pristala doći na svoj rođendan. Draga Zrinka, sretan rođendan! Hvala, hvala ti, draga moja Snježana, hvala svima vama. Da, ja sam namjerno odlučila doći na svoj rođendan jer mi se čini da ima više smisla razgovarati o minulom radu nego o minulim najboljim godinama. Hvala na pozivu. Dakle, naša večerašnja gošća Zrinka Blažević rođena je na današnji dan 1972. Tako da znamo da, mislim, to je minuli rad zapravo malo godina. Kad bolje razmislimo, rođena je u ovom gradu, diplomirala je povijest i latinski na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje je i magistrirala radom o Pavlu Riteru Vitezoviću, zatim je na istom fakultetu doktorirala disertacijom o ilirskom ideologemu u 17. stoljeću. Radila je na Hrvatskom institutu za povijest, a od 2001. radi na odsjeku za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu, sada kao redovita profesorica. Predaje europsku i svjetsku povijest ranoga novog vijeka i suvremene teorije historijske znanosti na preddiplomskoj razini studija, te historijsku antropologiju i historijsku monologiju na diplomskoj razini studija. Predaje i na doktorskom studiju moderne povijesti. Prevodi hrvatske rano novovjekovne latiniste, kao takva je i postala članica Društva hrvatskih književnih prevodilaca, objavila je niz prijevoda historiografske i prirodoznanstvene proze, među kojima je za hrvatsku kulturu najvažniji prijevod programskog spisa Croatia Rediviva, to jest oživljena hrvatska Pavla Ritera Vitezovića, koji je objavljen 1997. Prevela je i prozna, putopisna i historiografska djela Antuna Vrančića, Jurija Husa i Jurija Ratkaja, te medicinske rasprave, svježa je iz tiska Santorija Santorija i izašla prošle godine Đure Baljivija. Uža svoj prevodilačka specijalizacija metrički prepjevi novolatinske poezije na hrvatski jezik. Osim Vitezovićeva spjeva Dva stoljeća uplakane Hrvatske i njegovih pjesničkih poslanica, prepjevala je i najveći dio pjesničkog opusa po najboljeg hrvatskog latinističkog pjesnika Ilije Crijevića, kao i dubrovačkih latinista Dida Kapira, Rajmunda Kunića, Đura Ferića, Ignjata Đurđevića i Bara Boškovića. Dobitnica je nagrade Josip Tabak, Društva hrvatskih književnih prevodilaca, za najbolji prijevod poezije, upravo za Dva stoljeća uplakane Hrvatske Pavla Ritera Vitezovića. Potpisuje više knjiga i kao autorica i kao urednica. Kao autorica, na primjer, Vitezovićevu Hrvatsku između stvarnosti i utopije, Ilirizam prije ilirizma i Moja omiljena prevođenje povijesti iz 2014. Temeljno područje njezina znanstvenog interesa je teorija historije, intelektualna i kulturna historija ranoga novog vijeka, poglavito istraživanje historiografskih diskursa i nacionalno-ideologijskih koncepata, historijska etnologija, historijska antropologija i rodna historija. Nije bilo lako pripremiti ovu tribinu s obzirom na to koliko je toga čime se Zrinka bavi, pa odakle početi, na što staviti naglasak, hoće li to sve stati u jednu večer. Da onda odmah spojimo jedno i drugo, netko bi se mogao zapitati
odakle povjesničarka u književnom prevođenju, ili bi se netko drugi možda mogao zapitati odakle zaljubljenica u poeziju, na koncu u historiografiji. A zapravo, to uopće nije čudno. Još je stari Aristotel shvatio, on je sve shvatio, ali dobro, shvatio je da povijest i književnost imaju više toga zajedničkog nego različitog, da je zapravo različito samo ono o čemu govore, jedna onome što se dogodilo, drugo onome što bi se moglo dogoditi ili će se dogoditi. U 20. stoljeću je napokon obnovljena ta svijest o povijesti kao pripovijesti i, dakle, prevođenje povijesti, što je svojevrstan metodološki priručnik iz historiografije, upravo progovara o različitim obratima koji su se dogodili u historiografiji počevši od 20. stoljeća, dakle, kulturni obrat, lingvistički obrat, pa sve do rodnog, antropološkog i tako dalje. Koja je po tebi onda uloga svijesti o povijesnosti unutar same povijesti i koliko povijest gubi kada zaboravlja na povijesnost vlastitih metodologija i kako ti povezuješ to pjesništvo, književne aspekte, kako tretiraš povijest kao pripovijest i pripovijest kao povijest? Kako ti to sve spajaš? Hvala ti na pitanju. Na njega nije jednostavno odgovoriti, zato je možda najbolje da krenemo kronološki. Naime, ovaj moj interes za povijest kao pripovijest je jednostavno povijestan sam po sebi, budući da sam se kao povjesničarka formirala u drugoj polovici 90-ih, kada je i kod nas, dakle u našoj i književnoj kulturi, ali i akademskoj kulturi, malo pomalo, doduše skromno i na mala vrata ušao poststrukturalizam. Dakle, moj interes za povijesno pripovijedanje, za diskurs je jednostavno bio proizvod moga tadašnjega interesa za teoriju književnosti, negdje taman kada sam započela sa svojom akademskom karijerom, izašao je i glasoviti pojmovnik književne teorije Vladimira Bitija i malo pomalo sam ulazila u taj svijet koji mi je jednostavno na neki način otkrivao da je ono što je bio moj instinktivni, inicijalni interes, a to je da pristupim historiografskome tekstu, dakle, prošlih vremena. Ja sam se igrom slučaja specijalizirala za rani novi vijek, dakle, za razdoblje od 15. do kraja 18. stoljeća. Dakle, za taj tip historiografije je jednostavno bilo posve prirodno upotrijebiti poststrukturalističku metodologiju. Ja sam tih godina ušla u kritičku i historijsku analizu diskursa, koji su mi zapravo poslužili kao metodološko oruđe kojemu sam pristupila historiografiji 17. stoljeća, konkretno političko-publicističkim dijelima Pavla Ritera Vitezovića. I tako je to krenulo, ostalo je povijest. Tebi je to bilo prirodno, međutim, danas je 2024. Meni se još uvijek čini, kad slušam i čitam neke hrvatske povjesničare, da to nije baš svima prirodno. Tako da vjerujem da je ova tvoja knjiga Prevođenje povijesti nastala djelomice i kao reakcija na stanje u hrvatskoj historiografiji. Apsolutno. Dakle, osim činjenice da me dopalo da održavam teorijske kolegije na studiju povijesti preddiplomskom i diplomskog filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, dakle, teorijske kolegije koje nitko nije htio predavati jer su im povjesničari tradicionalno neskloni. Dakle, to me ponukalo, naravno, dakle, te praktične studijske potrebe da se udubim u teoriju s jedne strane, a s druge strane, dakle, uvijek sam imala sklonost raditi ono što nitko drugi neće, ne želi, što većina historiografskog mainstreama, moguće reći čak i gleda sa stanovitim prezirom. Dakle, ono od čega drugi bježe meni je najveći izazov i zapravo sam od samih početaka, dakle, svoje povjesničarske, ajmo tako reći, karijere, zapravo
malo provocirati svoju primarnu struku, dakle stalno im podmetati kukavičja jaja u vidu različitih teorijskih paradigmi, tako da me zapravo moja struka na neki način marginalizirali, smatraju me svojevrsnom čudakinjom koja se bavi nekim tamo zaumnim stvarima, a kad su me oni marginalizirali, ništa nije bilo prirodnije nego da pokušam naći okrilje u ovoj svojoj drugoj struci, dakle latinističkoj. Ni oni, moram reći, nisu bili odveć sretni sa mojim izletom u književno previđanje. Naime, čini mi se da i u jednoj i u drugoj struci, dakle, još uvijek dominiraju tako dosta tradicionalni konzervativni trendovi i da ljudi koji, dakle, pokušavaju popularizirati latinski jezik koji je na neki način sankrosanktan i vulgarizirati ga, dakle, prevođenjem na pučki hrvatski jezik nisu rado gledani, a s druge strane povjesničari, to mogu reći slobodno nakon 25 godina neuspješnih pokušaja promoviranja teorije, i dalje su jednako nezainteresirani kao teoriju, ali dobro im dođe neko koji ih legitimira, tako da će reći, ma, obratite se onaj Blaževički, ona će vam sve reći o teoriji, a nas pustite da se bavimo pravim povjesničarskim poslom. Zanimljivo je da nazivaš konzervativnima one koji pomalo s podozrenjem gledaju i na tvoje bavljenje latinistima. Znači, to je ono, konzervativniji smo od konzervativnog. Je li to otprilike tako? Ne, povjesničarima to koristi zbog toga što je, dakle, onaj temeljni alat koji su povjesničari još prije 100-tinjak godina imali ili kojim su vladali, a to je dobro poznavanje latinskog jezika, većini povjesničara danas, dakle, nedostupan, pa im dobro dođe netko tko će taj težak rudarski posao obaviti za njih. Jel? Dakle, povjesničari su mi zahvalni, ali klasični filolozi baš nisu najsretniji da po njihovim teškom mukom uspostavljenim tekstovima kopaju ljudi poput mene koji nisu pravi klasični filolozi, nego polufilolozi. S obzirom na tvoje raznolike interese i na to da književnosti pristupaš iz povijesti, a povijesti iz književnosti, Pavao Ritter Vitezović je na neki način bio logičan izbor. Dakle, on kao polihistor i kao čovjek koji je u skladu sa svojim vremenom bio itekako svjestan da historijski tekst treba oblikovati književno. Tada se očekivalo da historijski tekst bude i književno ugodan tekst, to jest da pokriva i ovu estetsku funkciju. Jesu li samo to bili tvoji razlozi dugogodišnjeg bavljenja Vitezovićem ili Vitezović ima još nešto što te privuklo njemu? Pa teško mi je naravno govoriti. 90. godine i Vitezović su, logično je, potpuno prirodan izbor. Naime, njegovi spisi su, dakle, u temeljima hrvatske nacionalno-integracijske 19-stoljetne ideologije koja je sredinom 90-ih naglo postala aktualna. Dakle, trebalo se vratiti ad fontes i, dakle, pokušaj da iz jedne nove poststrukturalističke perspektive interpretiram, dakle, nacionalnu ili protonacionalnu ideologiju koju on artikulira u svojim dijelima je, dakle, bio temeljni poticaj da se njime počnem baviti. Međutim, da on nije pisao toliko poetično i da nisam otkrila i njegova pjesnička dijela, pa čak i njegove pjesničke poslanice, dakle, za to je teško reći kako bi se moglo, dakle, žanrovski odrediti, dakle, da li kao poezija, proza, dakle, riječ je zapravo o običnim pismima, dakle, sa realnim adresatima, o svakodnevnim događajima koji zapravo imaju estetsku i metričku formu. Tako da se zapravo možda i njegov habitus, dakle, taj pjesničko-povjesničarski, na određen način je postao ono u čemu sam se i sama prepoznala, dakle, možemo reći da je on moj alter ego ili ja njegov, sasvim svejedno. Dakle, radi se naprosto o tome da me Vitezović prati već 25 godina i očito dok ne iscrpim njegov kompletan opus, neću stati sa prevođenjem. Šalim se. Nakon oživljene Hrvatske prevela si dva stoljeća uplakane Hrvatske i to je takvo prevodilačko remek dijelo, evo ga ovdje, da se za njega dobila godišnju nagradu Josip Tabar Društva hrvatskih književnih prevodilaca za najbolji prijevod poezije. Nagradu si dobila 2020. Prijevod je izašao
logično godinu dana prije. Upravo su ta dva stoljeća uplakane Hrvatske savršen primjer u Vitezovićevu opusu tog spoja povijesti i pjesništva. Ponegdje se smatra da je to zapravo naš pravi nacionalni ep u onom smislu temeljnog teksta koji je, dakle, temelj utemeljujući za nacionalni identitet. Međutim, on se tako zapravo, barem u povijesti hrvatske književnosti, neka me Laka Plejić Poje ispravi ako griješim, on zapravo nema taj status. Po čemu je onda uplakana Hrvatska Vitezovićeva nacionalni ep, a po čemu je, nažalost, promašila to da bude nacionalni ep? Dakle, ovako, doista povijest književnosti nije prepoznala uplakanu Hrvatsku kao nacionalni ep. Dakle, jedna od mojih, mogu reći pasija, jest i to da se guram i u područje u kojem, dakle, nisam u potpunosti kod kuće, dakle u književnu povijest, i zapravo ova interpretacija, da ne kažem učitavanje, jel, dakle, žanrovsko uplakane Hrvatske kao nacionalnog epa je moja. Dakle, svu odgovornost preuzimam na sebe, ne znam da li će se generičko ili žanrovsko određenje moje interpretacije primiti u književno-povijesnim krugovima, ali, dakle, ja sam prepoznala to Vitezovićevo djelo kao nacionalni ep, dakle, po obilježjima koji, dakle, ovidijevski, zapravo kombinacija ovidijevske kverele ili lamentacije i zapravo vergilijanskog epa, koje Vitezović s nevjerojatnom vještinom uspijeva povezati u ovome spjevu, na neki način, dakle, čine onaj strukturni okvir koji je zapravo ispunjen naciotvornim sadržajem. Dakle, radi se o dijelu zbog kojeg je vjerojatno izmaklo pozornosti književnih povjesničara, koji ima i epske i lirske karakteristike. Dakle, bavi se najvažnijim događajima iz nacionalne povijesti, dakle, onim utemeljiteljskim, mogli bismo reći, između 1500. i 1700. Međutim, iskazni subjekt jest majka domovina, uplakana majka domovina, koja zapravo predstavlja svoju vlastitu povijest u vidu pseudo-autobiografije. Ona je emocionalno, naravno, vrlo nabijena, kako to jest u skladu sa ovidijevskom tradicijom Tristia i Ex Ponto, na koju se Vitezović očito naslanja, ali, dakle, ono što mi je na neki način dalo potkrepu da izađem sa ovom smijenom interpretacijom uplakane Hrvatske kao nacionalnog epa, jest njegova suvremena recepcija. Naime, u tom drugom izdanju, postoje za sada poznata dva izdanja, ranije i kasnije iz 703. ovog Vitezovićeva dijela, dakle, jedan od njegovih suvremenika piše pohvalnu pjesmu koja je odštampana iza spjeva, nazivajući autora Vitezovića hrvatskim Vergilijem. I, dakle, to je na neki način dokaz da je suvremena publika prepoznala Vitezovićeve intencije, a to je, i to je odgovor na drugi dio tvoga pitanja, dakle, da napiše hrvatsku povijest, dakle, sam sadržaj je zapravo objavljen u vernakularu, u prozi, u njegovoj kronici objavljenoj 1696. godine, dakle, da objavi nacionalni ep, dakle, kao svojevrsni pjesnički repozitori nacionalnog pamćenja na latinskom jeziku, u heksametrima, dakle, sa antičkim ornatusom, sa prepoznatljivim ovidijanskim i vergilijanskim uplivima, i da ga plasira na europsko tržište. Također postoje neki, zato je važno biti povjesničar kad se prevode ovakve stvari, dakle, postoje neki povijesni dokazi da je u Vitezovićevim poslavicama, ali i nekim dijelima koji su nastali 713, dakle, relativno brzo nakon objavljivanja uplakane Hrvatske, da je, su to dijelo imali u rukama, recimo, Habsburški veleposlanik u Švicarskoj ili Erdeljski knez, tako da je zapravo Hrvatski sabor, koji je
po mome mišljenju, jer za to također postoje povijesni dokazni u zapisnicima Hrvatskog sabora koji je financijski podupro to djelo, je vrlo vjerojatno želio osigurati, ajmo tako reći, međunarodnu recepciju takve povijesti jedne male zemlje koja je netom izlazila iz rata s Turcima i prikazati je dakle kao reprezentativnu kraljevinu koja ima svoju značajnu povijest, ima svoje značajne nacionalne institucije i koja može, to je vjerojatno bila intencija, dakle poslužiti kao ozbiljan pregovarač i partner u tadašnjim mirovnim sporazumima sa Mletačkom republikom i Osmanskim carstvom koju su vodili Habsburgovci. Gdje je onda zapelo? Sa stajališta, aha, da, sa stajališta suvremene današnje historiografije, dakle... Ne, zapelo je u 19. stoljeću, vrlo jednostavno, zapelo je u 19. stoljeću kada se stvarao hrvatski književni kanon. Jel? Dakle, ako si želio pripadati u 19. stoljeću kanonu, onda si morao pisati na vernakularu. Dakle, paradoksalno je da su i Gundulić i Držić, naravno, ušli u kanon, ne sporeći da kako estetske domete tih dijela, ali sam sadržaj se zapravo ne tiče hrvatske povijesti, jel? Njihovih dijela, za razliku od nacionalnog epa čiji je temeljni sadržaj upravo hrvatska nacionalna povijest. Dakle, problem je bilo to što je pisan latinski za 19. stoljetne književne povjesničare i povjesničare, jel? A u vrijeme kada je to dijelo pisano, trebalo je biti pisano latinskim kako bi imalo širu recepciju. E, ali u 19. stoljeću ga je to diskvalificiralo i zbog toga nije ušao u književni kanon. Je li to možda upozorenje zapravo i današnjim pokušajima da se nacionalni identitet isključivo poistovjeti sa jezičnim identitetom? Jer kao što i ti podsjećaš, zapravo do druge polovine 19. stoljeća najveći dio onoga što su hrvatski autori pisali uopće nije nastao na hrvatskom jeziku. Mislim, je, nešto je nastalo na hrvatskom jeziku i važno i lijepo i krasno, ali vrlo mnogo toga što su hrvatski autori pisali pa još i u prvoj polovini 19. stoljeća nije nastalo na hrvatskom jeziku. Koje su onda opasnosti toga da hrvatski nacionalni identitet poistovjećujemo isključivo i jedino sa hrvatskim jezikom i sa hrvatskim jezičnim izrazom? Apsolutno. Dakle, imaš potpuno pravo. Mogu reći da je zapravo temeljna opasnost takvog uskog razumijevanja, dakle povezivanja nacije s jezikom i gentem lingua facit filozofijom, zapravo to da se provincijaliziramo i parohijaliziramo, moglo bi se reći. Naime, ono što mene zanima, dakle i kao povjesničarku, a dobro mi je došlo, i kao prevoditeljice s latinskoga, su zapravo fenomeni kulturnih transfera. Jel? Dakle, latinski jezik je bio jezik učene Europe i ako je bilo koji narod, nacija ili pojedinac želio participirati u dakle, transnacionalnoj europskoj, čak i globalnoj od 16. stoljeća, Respublika Literaria, bilo je nužno da zna i da piše latinskim. Jel? Sve ono što nije bilo pisano latinskim, bilo je namijenjeno za domaću publiku koja je dakle, bila i slabo pismena i brojila je možda kojih 500-tinjak tisuća ljudi. Prema tome, čini mi se da je, i to je moje iskustvo, ako bih ga mogla sumirati, generalno preveđenja i neolatinske poezije i neolatinske proze iz ranoga novoga vijeka, zapravo to da je, zahvaljujući latinskom jezičnom mediju, hrvatska kultura, dakle, ako je možemo tako nazvati, ili kultura hrvatskih zemalja, što je povijesno točnije, zapravo mogla participirati u široj evropskoj ili čak globalnoj kulturi upravo posredstvom i zahvaljujući ne samo latinskom jeziku, riječ o jezičnom mediju, nego zapravo i o zahvaljujući transmisiji antičke baštine koja se zapravo tijekom ranoga novoga vijeka, odnosno nakon humanizma, zapravo smatrala temeljem na kojem su zapravo izgrađivana najvažnija i književna i znanstvena djela u učenoj Europi, a kasnije i u učenom svijetu. Je li možda Vitezović u uplakanoj Hrvatskoj odmogao i heksametar? Naime, ono zbog čega te društvo nagradilo nagradom Josip Tabak je taj tvoj prevodilački pothvat
da latinske heksametre u kojima je pisao Vitezović preneseš u hrvatski. Nije da nisi imala uzore Kolomana, Raca i Maretića, dakle hrvatski heksametar je postojao i prije, prebačen je iz kvantitativne versifikacije u ovu silabičku akcenacku. Uzor si dakle metrički imala, ali svejedno nije to bio banalan posao. Kako si prenosila te latinske heksametre u hrvatske heksametre? Koje su bile poteškoće pritom, znamo da si imala pomoć kolege Bojana Marotija, zašto ti je bila važna njegova pomoć, kako ste zajedno isplivali iz toga i što ti je bilo da nakon toga ideš dalje prevoditi latinske heksametre? Da, ono što je nekome problem, meni je zapravo užitak. Dakle, ja velikim dijelom svoju dakle, prevodilačku inspiraciju pronalazim u prevođenju, dakle, latinske poezije koja je sastavljena u različitim metrima. Najčešće su dakako heksametar, odnosno pentametar. Međutim, okušala sam se ja i u asklepijatskim strofama, u dakle, hendeka silabima i slično. To je na neki način, ne mogu ti dati bolji odgovor osim svojevrsne dakle, igre, jel, dakle, stvaralačke igre, koja se temelji na eufoniji. Dakle, ja jednostavno, moglo bi se vrlo jednostavno reći, imam uho za metar, odnosno za metričku strukturu i spontano, kada prevodim sa latinskoga izvornika, dakle, meni se stihovi slažu u metar. Ono zbog čega moram imati redaktora, dakle, moram otvoreno reći, ja više ne raspolažem znanjima kojima je, recimo, raspolagao pokojni profesor Dubravko Škiljan, koji je bio i lingvist i klasični filolog. Dakle, ja, s obzirom da nisam završila kroatistiku, ne znam dovoljno dobro hrvatsku akcentuaciju i zbog toga, dakle, akcente koje ja, dakle, po uhu, moglo bi se reći, stavljam na latinske stihove, treba provjeriti stručnjak, a kolega Bojan Marot je doista pokazao nevjerojatnu strpljivost i nevjerojatnu preciznost, dakle, provjeravajući svaki moj stih, provjeravajući i označavajući hrvatske akcente i, naravno, sravnjujući sa izvornikom, jer, dakle, osim što je i filozof jezika i lingvist, kolega Marot je i vrstan klasični filolog. Tako da sam zapravo u jednome čovjeku dobila ono 3-4 u jedan, dakle dobila i redaktora i lektora i dakle korektora versifikacije i moram s veseljem reći da upravo sada radimo na jednom velikom i važnom pjesničkome dijelu, ali to ćemo staviti za kraj kao šećer na kraju. To čuvamo za kraj, a onda kad smo se sad već dotakle tih heksametara, hoćeš im nam malo skandirati. Da pače, bit će mi veliko zadovoljstvo. Da čujemo kako je to ispalo. Dakle, ovako, moram reći dakle, da je heksametar u dakle, hrvatskoj latinističkoj književnosti vrlo blizak prozi. Jel? Dakle, i kolega Tomislav Bogdan, čini mi se, na jednome skupu, dakle, naš stručnjak za hrvatsku rano-novovjekovnu poeziju, je rekao zapravo da je metar, dakle u ovim latinskim tekstovima heksametar, zapravo najsličniji prozi i dakle posve je logičan odabir za jednog pjesnika koji je htio dakle izgraditi jedan reprezentativni nacionalni ep i zapravo opjevati hrvatsku povijest u dva stoljeća u heksametru. Hoćeš li da najprije čisto egzotike radi odskandiram par latinskih stihova? Dakle, ja sam doista sklona vjerovati, ne znam da li će to naše slušateljstvo opaziti kada budem čitala, ali da i sam efekt, jel? Dakle, zvučni efekt koji stvaraju čak i hrvatski stihovi kada se naglašavaju dakle na ovim mjestima akcenata i tako dakle tvore šest stopa stvaraju neki možda bi se moglo reći tranzički učinak, jel? Dakle svojevrstan trans koji je čini mi se bitan za posredovanje bilo kakvog pjesničkog sadržaja, a posebno sadržaja, jel, koji je nabijen nacionalnim afektima. Evo kako to zvuči.
Plorantis Croatiae seculum primum. Dicvibus est hominum rerumque suprema potestas, et nihil occultum quorum solo omnia nutu, principi et finem capiunt sine numine vestro, nec spirat mortalis homo quo crimine lesos, infelixtatas Horvatia movit in iras. Quod nec bellorum nec pacis tempora digna, solamen sentire fuit date queso benigni, postremos altem posse enumerare dolores. Sada hrvatski. Bozi čioj su vlasti podložni ljudi i stvari, ništo skriveno vam nije i samo na zapovjed vašu ima početak i konac. Bez vašega miga božanskog ne može disati smrtnik. Koji vas uvrijedi zločin? Nesretna Hrvatska čime li srdžbu izazva vašu, da joj ne date čutjeti niti u ratu ni miru, dostojnu utjehu neku. Dajte, dobrostivi molim, barem da izbroji ona jade što zadnji osnađu. Tako će blažiti suze da bi strpljivije potom ona izdržati znala nevolje budućeg doba. Ili bi zbog sklonosti vaše sretnijom postati mogla, kad ju tolikim trudom nekoć spasiše pređi. Znajuć sve, neka se nada, korisno sjećat se za. Možemo još malo? Može. Pače. Dakle, ovaj početak, to je bio početak prvoga pjevanja, naravno sa tipičnom vergilijanskom evokacijom bogova, a ovo je početak drugoga stoljeća, jel, dakle, opisa hrvatske povijesti, poetskoga opisa hrvatske povijesti od 1601. Gdje se Vitezović, što je tipična odlika baroknog pjesništva, zapravo igra, odnosno radi anagram imena hrvatske, Croatia, Atrocia. Naravno, jel, pridjev, latinski pridjev Atrocia znači užasan, strašan, grozan i trebalo je riješiti taj problem i u hrvatskome. Evo, čućete kako sam ga pokušala riješiti ja. Do sad je prošlo više od stotinu ljeta što tužim nesretne obrate sudbe bez kraja što snađoše mene. Sreći mojoj još nije dovoljno zala tolikih, stoga se i dalje šulja na štetu narodu vjernom. Pjesneći vatrom te mačem, koljući krađama čestim, sela čineći pustim dok dušmanin žitelje robi. Kraljevstvo cijelo i narod u propast odvodi krajnju. Tako zbog usuda nekog s grozotama Hrvat se moram, pošto me nazvaše Hrvatskom. Prava sam ilirska zemlja, koju su nekoć također Koribancijom zvali. Hrvat se moram, tebi, ti se nisi morala Hrvati, tebi to stvarno dođe vrlo prirodno. Hvala ti što si podijelila i ove stihove s nama. Tu, međutim, nisi stala, nego si prevela, izašla je kada prošle godine, u tvom prijevodu i Vitezovićeva Tužaj Senja. Ono što je moj osobni dojam, to je da je Vitezović zapravo prema istoj formuli, samo je s nacionalne razine u Tužalac i Senja to spustio na lokalnu razinu. Već si se toga dotaknula, ali da te pitam, što je to s tim viktimističkim samopredočavanjem hrvatske historiografije? Da, u jednom svome tekstu sam i to konstatirala, da je Vitezović očito u nasljeđe kasnim generacijama hrvatskih i nacionalnih ideologa i političara, ali i pjesnika, ostavio taj viktimistički diskurs. Šalu na stranu, čini se da je forma lamentacije, posebice političke lamentacije, bila puno popularnija, posebice u neolatinskoj poeziji, ne hrvatskoj, nego dakle, i njemačkoj, italijanskoj i poljskoj od 16. stoljeća, dakle nakon poznate Erazmove Querela Pacis. Dakle, i da je to bio žanr kojim se zapravo na razini, ajmo tako reći, disimulativne političke kritike moglo prenijeti najviše i poetičkih i političkih sadržaja, ali što je još važnije, mogla se, dakle barokno, dakle afektivno hipertrofirano doba, prenijeti zapravo i osjećajnost koja je, čini mi se, znatno olakšavala recepciju.
takvih dijela. Dakle, Vitezović je ponovo odabrao formu lamentacije, odnosno tužiljke, jednim dijelom, to je barem moja pretpostavka, trebalo bi to podrobnije istražiti, zbog utjecaja koje je očito poljska književna kultura u to vrijeme, dakle u drugoj polovici 17. stoljeća, izvršila na onu Hrvatsku, ali i zbog toga što je, dakle, to dijelo nastalo opet, naravno, iz vrlo pragmatičnih političkih pobuda, 1681. godine on je kao izaslanik Senja na Šopronskome saboru trebao gravamina, odnosno sve one pritužbe senjske komune protiv vojnih zapovjednika iznijeti, da, dakle, kao njihov politički predstavnik na Ugarskome saboru gdje je Senj imao svoje zastupnike. I naravno, dakle, to su bila vremena kada se u saborima puno pristojnije razgovaralo nego danas, i da bi se, dakle, jedna takva tužaljka u učenome društvu mogla iznijeti na adekvatan način i na adekvatan način biti recipirana, trebalo je donijeti u pjesničkoj formi. Dakle, imamo ponovo personificirani Senj, odnosno Senju, ona je ženskoga roda budući da je grad, koja, dakle, u toj tužalačkoj formi zapravo iznosi prilično, mogu reći, oštru političku kritiku, ne samo, dakle, njemačkih zapovjednika koji su bili na čelu vojne vlasti, jer je Senj bio dijelom vojne krajine u to vrijeme, nego zapravo se sugerira da je, dakle, Senj isključivo i direktno pod jurisdikcijom hrvatskih staleža, a to je bila politička platforma koju su u ono doba gurali hrvatski staleži, koji su, kao što sam rekla, dakle, obilato financijski pomagali svoga zemaljskog tiskara Pavla Ritera Vitezovića. I nisi ni tu stala s Vitezovićem, naime, prevela si i njegove pjesničke poslanice. Objavljene su 2022. Već si ih spomenula kao različitu vrstu diskurza u odnosu na uplakanu Hrvatsku i na tužaljku Senja. Naime, u tim tekstovima vidimo jednog, ajmo reći, prizemnijeg, svakodnevnijeg Vitezovića. Kako nam možeš sažeti razlike poetičke, stilske, pa i metričke tog Vitezovića u odnosu na uplakanu Hrvatsku i na tužaljku Senja? Dakle, radi se o tome da zapravo metričke razlike nema, jer su praktično sve Vitezovićeve pjesničke poslanice pisane u elegijskim distisima, kao što je pisana tužaljka Senja. Međutim, radi se o posve drugačijoj svrsi i namjeni. Dakle, riječ zapravo nije o poeziji u užem smislu riječi, nego je zapravo riječ o mediju učene komunikacije onoga doba. Dakle, kao što danas, više ni ne pišemo pisma, nego vjerojatno tipkamo emojije u WhatsApp porukama, dakle, tako se u ono doba među učenim ljudima, dakle, očito, i to u puno većoj mjeri nego što smo mi toga danas svjesni, uobičajilo razmjenjivati pisma, stihovana pisma, dakle, pisma o elegijskim distisima, gdje su se obrađivale, dakle, sasvim uobičajene teme, prenosile informacije, zvalo na ručak, raspravljalo o nekim aktualnim političkim događajima, molilo za zagovor ili za neku uslugu. Dakle, imamo nekoliko i sačuvanih poslanica koje je Vitezović dobio kao odgovor na svoja pisma. Dakle, viši sloj u Habsburškoj monarhiji, posebice državni činovnici, su također znali latinski toliko dobro da su onako ovlaš prije ili nakon ručka na komadić papira napisali nekoliko elegijskih distiha i po sluzi ih poslali svome vjernome klijentu Pavlu Ritteru Vitezoviću, koji je uglavnom tražio neke usluge, a i bio je slobodan pozivati se njima na ručak, jer je uvijek oskudijevao sa sredstvima. Ta svakodnevica je zapravo pridonijela jednome od obrata kojima je historiografija bila podvrgnuta u 20. stoljeću, dakle, i bavljanje svakodnevicom kao temom dostojnom historiografije je također nešto što znam da ti je na srcu, i onda se te pjesničke poslanice vjerojatno uklapaju u taj dio. Međutim,
nije to jedino kamo se širi to područje povijesnog istraživanja i preklapanja povijesti, književnosti i koje čega drugoga. Naime, rekla bih, kao što povijesnoj znanosti može samo koristiti ta svijest o širini kulturnog prostora u kojem je prisutna, isto tako i znanosti o književnosti može koristiti ta spoznaja da su se na književni način, da to tako pojednostavljeno kažem, pisali razno razni tekstovi. I tvoja prevodilačka radionica nekako ide u tom smjeru preklapanja s jedne strane književnog, povijesnog i prirodoznanstvenog u posljednje vrijeme i dakle širenja svijesti o kulturnom prostoru u kojem ne postoje jasna razdvajanja. Na tom tragu izašao je prijevod Đure Baljivija njegovih pravila o medicini čvrstih dijelova u svrhu ispravne upotrebe mjerenja. Kako se taj tekst pozicionira između povijesti, književnosti, medicine, prirodnih znanosti? Dakle, najjednostavniji odgovor je da su u ono vrijeme, a to najbolje pokazuje ova knjižica, dakle riječ je o posljednjemu dijelu koji je objavio Đuro Baljivi, dakle poznati liječnik dubrovačkih korijena, porijeklom inače Armenac, koji je bio papinski liječnik početkom 18. stoljeća. Dakle, riječ je o dijelu u kojem liječnik, dakle što nama danas izgleda pomalo neobično, nastupa istovremeno i kao ljubitelj književnosti, kao sakupljač novaca, kao vrlo dobro informiran, dakle poznavatelj kulturnih prilika u Rimu, tako da on osim medicinske rasprave u užem smislu riječi, gdje donosi dakle temelje takozvane fibrilarne medicine, riječ je o medicinsko-znanstvenoj paradigmi koja je od početka 18. stoljeća, kada je prvi puta formulirana upravo u Baljivijevu opusu, ostala aktualnom do praktično prve polovice 19. stoljeća. Dakle, riječ je o učenju da, za razliku od tradicionalne humoralne medicine, od antike, da dakle, ljudsko tijelo čine dominantno vlakna, jel? Dakle, uz tekućine i vlakna, i to je bilo doista revolucionarno. Jedan čak japanski povjesničar medicine je prije nekoliko godina napisao knjigu u kojem upravo Baljivija dakle proziva začetnikom nove medicinske episteme. Taj isti Baljivije dakle pratio kako se u njegovo vrijeme, dakle kad je živio u Rimu kao papinski liječnik, iskopava netom otkriveni stup cara Antonina Pija. Dakle, skupljao je rimske natpise dakle, iz antike koji su slučajno otkriveni u dvorištima njegovih prijatelja. Bio je aktivnim sudionikom takozvanog tamburinskog kružoka u kojem su recimo bili ljudi poput prefekta Vatikanske biblioteke i slično. Dakle, to je bio čovjek koji je osim svoga liječničkog poziva zapravo bio humanist i erudit u punome smislu riječi. Znači ima poezije i u vlaknima. Apsolutno, definitivno. Iz tiskare je upravo izašao zapravo tekst na kojega se Baljivi na neki način naslanja, to si mi objasnila. Dakle, Santorio, gdje nam je Santorio? Evo nam Santorija. Santorio je dakle svjež ispod čekića. Kako je došlo do Santorija preko Baljivija ili kako se to spojilo? Da, išla sam obratno, naravno. Dakle, moj interes za Baljivija je dakle, bio vezan i za istraživački projekt na kojemu sam radila, kolege Željka Duksa iz Zavoda za povijest medicine HAZU. Dakle, to je vezano uz najnoviji obrat, a to je somatski obrat. Jel? Dakle, počela sam se baviti tijelom i tjelesnošću, pa preko toga dakle, do povijesti tijela, povijesti emocija, a kako bi čovjek razumio dakle, današnji somatski obrat, trebalo je nešto naučiti i o ranonovovjekovnoj medicini i dakle, medicinskim epistemama koje su se smjenjivale. Dakle, krenula sam sa Baljivijem zato što je Baljivi najpoznatiji, dakle njegova bista je danas, čini mi se, stoji na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu,
ali kad sam ga počela prevoditi, nešto mi je falio. Falio mi je predložak na koji se Baljivi referirao, a to je djelo, dakle, još jednog našeg velikog liječnika i prirodoznanstvenika, a to je Kopranin Santorio Santorio. Dakle, riječ je o dijelu koji je, na koje je Baljivi napisao komentar, a Santorio je, dakle, nekih stotinjak godina ranije objavio također izuzetno važno dijelo, dakle, on se smatra začetnikom jatrofizike, odnosno on je uveo kvantifikaciju u modernu medicinu i zapravo ova knjiga koja je donesena trojezično, naprosto htjeli smo i u trima prijevodima na neki način naznačiti tu istarsku interkulturalnost koja je bila prisutna i u ono vrijeme kao i danas, dakle ono što je bilo nekoć u početkom 17. stoljeća 1614. godine dovoljno napisati latinskim, danas smo morali prevesti i na talijanski, i na hrvatski, i na slovenski, da bi, dakle, u istarskom području bilo razumljivo svim etničkim zajednicama. Dakle, latinski je puno praktičniji jezik nego što su nacionalni. Apsolutno, apsolutno. U jednom intervju su te pitali da nisi povjesničarka, to jest ne, pitali su te što bi promijenila u svojoj karijeri povjesničarke, a ti si posve neočekivano, možda i na užas onoga tko te intervjuirao, rekla da bi promijenila karijeru kao takvu i da uopće ne bi bila povjesničarka, nego prevoditeljica. Što bi tada prevodila? Bili to i dalje, bili Vitezović, Baljivi, što bi tada prevodila? Dakle, moja zapravo davna ljubav, još iz studentskih dana je latinska poezija, u koju sam ušla doista još na četvrtoj godini studija latinskoga, kada me pokojni profesor Vladimir Vratović, kao studenticu koja je jedina iz generacije pokazivala interes za prilično neobično skandiranje latinskih stihova na latinskim jezičnim vježbama. Dakle, upitao bih li prevela neke hrvatske lataniste, odnosno prepjevala njihove pjesme za antologiju hrvatskog latinističkog pjesništva koje je izašlo sredinom 90-ih i to je bila zapravo ta inicijacija u prevođenje latinske poezije, da su vremena bila drugačija, da je u hrvatskoj kulturi tada postojao interes za takvu vrst, neću reći rabote, ali u svakom slučaju za takvu vrst prevodilačkog stvaranja, ja vrlo vjerojatno nikad ne bih postala povjesničarka, dakle da sam mogla birati, jer mi je poezija uvijek bila mnogo interesantnija nego što je to historijska znanost. Dakle, životna nužnost me na neki način usmjerila prema historijskoj znanosti, ali moja prva, jedina i mogu reći sad već i vječna ljubav će biti latinska poezija. Da je bilo prilike, ja bih krenula od početka. Dakle, vrlo vjerojatno sa Ilijom Crijevićem i prevodila bih sve hrvatske latinističke pjesnike do početka 19. stoljeća. Ali meni je ptičica šapnula da si se ti Ilije Crijevića ozbiljno poduhvatila. Jesam, to je možda početak ovoga, ne znam dokle ću stići, s obzirom na moj rođendan, jel, i godine koje slavim, ali ako ništa, barem sam, recimo to tako, otvorila sezonu sa Kapitalcem. Dakle, Ilija Crijević je, usuđujem se reći, ali to su mi, što je još važnije, potvrdili i naši najpoznatiji, najučeniji i najautoritarniji klasični filolozi, dakle, doista najbolji dubrovački pjesnik, dakle, humanistički pjesnik latinskoga izraza. O tome svjedoči i činjenica da je on jedini od svih hrvatskih pjesnika dobio pjesnički lovor i to 1484. godine u Rimu, dakle to je ekvivalent Nobelovoj nagradi za književnost u Akademiji Pomponija Leta. Dakle, riječ je o pjesniku koji doista u svoje vrijeme, dakle potkraj 15. stoljeća, stoji uz bok najvećih europskih humanističkih pjesnika. Njegovo djelo je ostalo u rukopisu koji se čuva u Vatikanskoj biblioteci, dakle njegova Carmina pjesnička zbirka. Nju je prije 15 godina
kritički priredio i objavio profesor Darko Novaković i naravno, jel, dakle, s obzirom da je objavljena samo na latinskome, uvelike je ostala nedostupna i nepoznata hrvatskoj književnoj i kulturnoj javnosti. Dakle, kada sam vidjela tu poeziju, nisam se mogla zaustaviti, tako da sam prevela svih 7 Crijevićevih knjiga, dakle, riječ je o otprilike 9000 stihova u različitim metrima, različite tematike, dakle, od nabožnih, ljubavnih, epigrama, preko elegija, preko, recimo, metametričkih, metapoetskih pjesama. Riječ je o nečemu što jednoga lijepoga dana, nadam se da će taj dan uskoro svanuti, kad izađe, donijeti, čini mi se, jednu važnu i veliku novinu u povijest hrvatske književnosti. I, dakle, ja se volim šaliti da je riječ o hrvatskome Petrarki, možda ćemo, dakle, postati svjesni da smo u davna vremena, dakle, potkraj 15. stoljeća imali našega Petrarku, koji će sada, dakle, konačno postati dostupan i čitateljima koji ne poznaju taj zaumni, čudnovati idiom 15-stoljetnog latinskog. Puno ti hvala na svemu večeras. Ja bih, kad smo kod Crijevića, pozvala publiku da te dođe poslušati 23. travnja u Noći knjige. Naime, u Noći knjige Društvo hrvatskih književnih prevodilaca organizira već godinama susret Stihom na stih i ove godine smo uspjeli nagovoriti Zrinku da nam dođe čitati latinske originale i svoje prijevode. Vitezovića će ipak, ne može, daleko od Vitezovića. Ako ima pitanja iz publike, znatiželje koju još nismo zadovoljile, imamo još nekoliko minuta. Profesorica sve objasni. To mi je drago da sam uspjela. Zrinka, puno ti hvala i još jednom sretan rođendan. Hvala najljepša, hvala puno, hvala i tebi Snježina. Bilo je doista veliko zadovoljstvo razgovarati sa osobom koja je najbolje shvatila što sam zapravo namjeravala u proteklih 25 godina bavljenja ovim nezahvalnim poslom. Hvala puno.